još jedan novi video na kanalu Agro Miroslav. Evo, danas smo u oranju, imamo neki oko hektar i pol za izorati. Znači, počeli smo pripremati jučer za kukuruz. Tako to smo pripremili, tako da još lijepo vrijeme idemo ovo izorati. I onda ćemo malo staviti da se osuši, to što vjetar puše, onda ćemo dalje pripremati za sjetvu kukuruz, znači prezanje, bacanje umjetnog gnojiva, tako da imamo spremno sve za sjetvu. Vjerojatno ćemo ponedjeljak ili utorak obaviti sjetvu, tako da idemo prije sve što imamo za izorati, da izoramo, pripremimo, onda samo imamo jedan ili dva dana za sjetvu. Tako da evo, to bi bilo sve od mene, pa malo dalje u nastavku vidjet ćemo pokazati kako ide oranje.